vidljivo. Zašto je tome tako? Čini mi se da je ipak riječ o tome da je prava situacija slojevitija u smislu toga kakva je podrška danas i ovdje u Europskom parlamentu i prema Ukrajini, ali isto tako i prema Izraelu i prema svemu onome što se događa na Bliskome istoku. Ovdje u Europskom parlamentu imali smo rezoluciju koja je pokušala na jedan poprilično objektivan način iskazati svoju solidarnost prema svemu onome što se dogodilo u Izraelu 7. listopada sa nevjerojatnim terorističkim napadima Hamasa bez presedana i u smislu opsega, u smislu intenziteta, u smislu načina na koji su takva djelovanja napravljena sa preko 1400 poginulih, ali isto tako i sa preko 200 taoca koji se još uvijek nalaze na području Gaze. Europski parlament je to jasno, snažno osudio, iskazao svoju solidarnost prema Izraelu, spremnost da podrži Izrael u borbi protiv Hamasa, protiv terorističke organizacije, da podrži Izrael u samoobrani, ali isto tako jasno naglasivši potrebu pridržavanja međunarodnog humanitarnog prava, naglasivši potrebu humanitarne pomoći, takozvanih humanitarnih pauza, kako smo ih nazvali u rezoluciji Europskog parlamenta, i to je ono oko čega smo uspjeli postići veliko jedinstvo ovdje u Europskom parlamentu. Jasno je da ako zagrebete malo dublje, da bi svaka politička grupacija, pa praktički svaka stranka ovdje u Europskom parlamentu mogla svoja stajališta iskazati na nekakav drugačiji način. Međutim, čini mi se da ovdje sa nekakvih 500 glasova ili i više od toga ujedinjeni oko tih glavnih točaka ipak pokazuje da nekakvo jedinstvo, nekakva zajednička politika postoji, a sada vjerujem da ćemo i o tome danas razgovarati. Jasno je da kako prolazi vrijeme, postoje i dolaze do izražaja sva ona stajališta pojedinih država, članica, pojedinih stranaka, ako hoćete, ali ono što nije dobro, a što vidimo uglavnom sa pozicija krajnje ljevice i ovdje u Europskom parlamentu, da dolazi do relativizacije onoga što se dogodilo, do relativizacije napada Hamasa, i mislim da i Hrvatska i Europska unija trebaju zadržati jednu normalnu, umjerenu politiku prema situaciji na Bliskom istoku. Hvala, gospodine Ressler.